Marija Valtorta, Evanđelje kako mi je bilo objavljeno. Prva godina javnog djelovanja, svezak drugi, dio drugi, 73. poglavlje. Isus loše primljen u Nazretu. Vidim jednu četvornu soborinu. Kažem soborinu, iako shvaćam da je to Nazretska sinagoga, kako mi kaže unutarnji upozoritelj. Jer nema drugog osim golih zidova, žučkasto obojenih i neke vrste katedre na jednoj strani. Ima visok štionik sa svicima na sebi. Štionik, polica, nazovite to kako hoćete. To je ukratko neka vrsta nagnutog stola koji stoji na jednoj nozi i na kojem su poredani svici. Tu ima naroda koji moli ne kao što mi molimo, nego svi okrenuti na jednu stranu s rukama ne sklopljenim, nego po prilici kako stoji svećenik kod oltara. Ima tu svjetiljaka koje su postavljene ovako, iznad katedre i štionika. Bilješka, ne vidim svrhe ovom viđenju koje se ne mijenja i koje mi ostaje tako nepomično kroz dosta vremena, ali Isus mi kaže da ga napišem i to činim. Ponovno se nalazim u Nazaretskoj sinagogi. Sada rabin čita. Čujem pjevanje nosnog glasa, ali ne razumijem riječi izrečene u jeziku koji mi je nepoznat. Među narodom je i Isus s bratićima, apostolima i s drugima koji su mu sigurno također rođaci, ali koje ne poznajem. Nakon čitanja rabin upravlja pogled k mnoštvu s nijemim pitanjem. Isus ide naprijed i moli da on danas vodi sastanak. Čujem gdje svojim lijepim glasom čita odlomak Izaije što ga Evanđelje citira. Duh Gospodnji je na meni. Čujem i tumačenje što ga daje tom odlomku, nazivajući se donosiocem dobre vijesti, zakona ljubavi, koji prijašnju oštrinu zamjenjuje milosrđem, po kojem će postići spasenje svi koji su zbog Adamove krivice bolesni u duhu i tijelu, jer se bolest duha u njemu održava. Pošto grijeh uvijek izaziva porok, a porok bolest, pa i fizičku. Po njemu će biti oslobođeni svi oni koji su zarobljenici duha zla. Ja sam došao da raskinem te lance, da ponovno otvorim put k nebu, da dadem svjetlost zaslijepljenim dušama i sluh gluhim dušama. Došlo je vrijeme milosti Gospodnje. Ona je među vama, ona je ova koja vam govori. Patrijarsi su željeli vidjeti ovaj dan, čije postojanje je proglasio glas Svevišnjega, a proroci su prorekli vrijeme. I pošto im je od naravne službe priopćeno, već znaju da se rodila zora ovoga dana i njihov ulazak u raj sad je već blizu, pa kliču u svojim dusima sveti kojima manjka samo moj blagoslov da budu građani neba. Vi ga vidite. Dođite k svjetlosti koja je izašla. Lišite se svojih strasti da biste hitno izašli za Kristom. Imajte dobru volju da vjerujete da se popravite, da želite spasenje i spasenje će vam biti dano. Ono je u mojoj ruci, jer bi bila uvreda milosti dati ga onome koji hoće nastaviti služiti mamonu. Zbornicom se diže žamor. Isus skruži pogledom, čita na licima i u srcima pa nastavlja. Shvaćam vašu misao, budući da sam iz Nazareta, vi biste htjeli izuzetnu povlasticu, ali to iz vaše sebičnosti, ne iz snage vjere. Zato vam kažem da uistinu nijedan prorok nije dobro primljen u svojoj domovini. Druga su me mjesta primila i primat će me s većom vjerom, pa i oni čije ime je među vama sablazan. Ondje ću ja žeti svoje sljedbenike, dok u ovoj zemlji neću moći ništa učiniti, jer mi je zatvorena i neprijateljska. Ali vas podsjećam na Iliju i Elizeja. Prvi je našao vjeru u jedne feničke žene,
a drugi u jednog sirca. I njoj i njemu mogli su učiniti čudo. Izraelovi sinovi koji su umirali od gladi i Izraelovi gubavci nisu dobili kruha ni očišćenja, jer njihovo srce nije imalo dobre volje, poput finog bisera što ga je prorok gledao. To će se dogoditi i vama koji ste neprijateljski raspoloženi prema riječi Božjoj i ne vjerujete joj. Mnoštvo buči i proklinje i nastoji staviti ruke na Isusa, ali ga apostoli, bratići Juda, Jakov i Šimun brane, a onda bijesni Nazarečani tjeraju Isusa iz grada. Progone ga uz prijetnje, ne samo usmene, sve do vrha brda. Ali se Isus okreće, svojim magnetskim pogledom čini ih nepomičnima, pa nepovrijeđen prolazi između njih, iščezavajući po jednoj brdskoj stazi. Vidim jedno maleno, veoma maleno seoce, jednu šaku kuća, jedan zaselak, kazali bismo mi danas. Smješteno je poviše od Nazareta, koji se vidi niže, a od ovoga je seoca udaljen malo kilometara. Selašce je vrlo bjedno. Isus govori s Marijom sjedeći na jednom zidiću kraj jedne kućice. Možda je to neka prijateljska kuća ili barem gostoljubljiva po istočnjačkom zakonu o gostoprimstvu. A Isus se tamo sklonio, pošto je bio istjeran iz Nazareta, da pričeka apostole koji su se sigurno bili razišli po onom području dok je Isus bio kod majke. S njime su samo trojica apostola bratića, koji su ovog časa na okupu u kuhinji i razgovaraju s jednom starom ženom, koju tada i naziva majkom. Zato shvaćam da je to Marija Kleofina. To je prilično stara žena, a prepoznajem je kao onu koja je bila s presvetom Marijom na piru u Kani. Sigurno su se Marija Kleofina i sinovi povukli onamo da bi Isus i Marija mogli slobodno razgovarati. Marija je žalosna. Doznala je za događaj u sinagogi, pa je ucviljena. Isus ju tješi. Marija zaklinje Isusa da bude daleko od Nazareta, gdje su svi loše raspoloženi prema njemu. Čak i ostala rodbina koja ga smatra luđakom, željnim da izaziva neprijateljstva i svađe. Ali Isus pravi gestu smiješeći se, kao da kaže, ne ide to tako jednostavno, ne misli na to. Ali Marija ne popušta. Onda on odgovara, mama, kad bi sin čovječi morao ići jedino onamo gdje ga ljube, morao bi krenuti sa ove zemlje i vratiti se u nebo. Posvuda imam neprijatelja. Jer istina se mrzi, a ja sam istina. A nisam došao da nađem laganu ljubav. Došao sam da vršim očevu volju i da otkupim čovjeka. Ljubav si ti, mama, moja ljubav. Ona koja mi nadoknađuje sve. To i ovo malo stado koje svakim danom raste s pokojom ovčicom, što je istrgnem vukovima strasti i donesem u Boži ovčinjak. Ostalo je dužnost. Došao sam da vršim tu dužnost i moram je vršiti i dotle da se razmrskam u kamenje srdaca, koja su otporna protiv dobra. Što više, samo kad padnem i okupam krvlju ta srca, smekšat ću ih i utisnuti u njih svoj znak koji uništava znak neprijateljev. Mama, za to sam sišao s neba. Ne mogu željeti nego da to izvršim. Ah, sinko, sinko moj. Marin glas je bolan. Isus je miluje. Primjećujem da Marija ima na glavi, osim koprene, također i ogrtač. Zastrta je više nego ikada, kao svećenica. Bit ću odsutan neko vrijeme da ti udovoljim. Kad budem blizu, obavijestit ću te. Pošalji Ivana. Čini mi se da malko vidim tebe kad vidim Ivana.
i njegova majka je u brizi za mene i za tebe. Istina je, ona se nada povlaštenom mjestu za svoje sinove. Žena je i majka je Isuse, treba je razumjeti. Govorit će i s tobom, ali ti je iskreno odana. A kad se oslobodi od ljudskog shvaćanja koje vrije u njoj, kao i u njezinim sinovima, kao i u drugima, kao i u svima, sinko moj, bit će velika u vjeri. Bolno je da se svi nadaju od tebe nekom ljudskom dobru. Nekom dobru koje, ako i nije ljudsko, ipak je sebično. Ali u njima je grijeh sa svojom požudom. Još nije došao blagoslovljeni čas u kojem ćeš ti uništiti grijeh. Čas kojeg se tako jako bojim, mada me ljubav prema Bogu i prema čovjeku potiče da ga želim. Ah, onaj čas, kako srce tvoje mame dršće zbog onog časa. Što će ti učiniti, sinko? Sinko, otkupitelju, o kojemu proroci proriču takvo mučeništvo. Ne misli na to, mama. Bog će ti pomoći u onaj čas. Bog će pomoći meni i tebi, a onda će biti mir. To ti kažem još jednom. Sad idi, jer se spušta večer, a put je dug. Ja te blagoslivljem.